tvrtka Kotlar iz Đurđevca krenula je u novi investicijski ciklus. S nama je i Martin Šostarec, direktor. Martine, o čemu se točno radi ovdje? Radi se o novom pogonu za vruće pocinčavanje. Građevina se nalazi na 10.000 metara kvadratnih. Sama građevina je površine 2.000 kvadrata. Znači, radi se po BAT tehnologiji, Best Available Technology, zelena tranzicija, potpuno čisto, bez ikakvih ispuštanja u okoliš. Vrijednost investicije? Vrijednost investicije približno 6 milijuna eura. 6 milijuna eura i s ovim investicijom u planu je otvaranje koliko novih radnih mjesta? 20 radnih mjesta. Znači, bit će posla. Trenutno tvrtka ima koliko zaposlenih? Trenutno tvrtka ima 78 zaposlenih. Znači, za čas budete došli i do 100 čke, a? Tako je, do 100, jer otvaranjem nove cinčaone, stara cinčaona će se prenamijeniti u bravariju sa obranim centrima i to je nekakav plan za budućnost. Znači, polako nam tvrtka Kotlar izrasta u jednu od perjanica đurđevačkog gospodarstva. Tako je, da.